Stave na pjesmate s rednim brojem 1650, koji se zove? Franjo Lučić. Dolazi iz? Velike Gorice. Velike, to je mjesto pored Zagreba, za neko ne znam. To nije mjesto, to je grad. Grad. Koliko dugo sviraš? 7 godina. Ja sam i prije, kad sam bio mali, puno slušao glazbu, a kako sam slijep, nije bilo puno izbora za slobodno vrijeme, pa smo se odlučili za koji. Ajmo to čuti. Ajmo. Ima sunak i navijače. Hvala ti, Igoriš. Hvala to. Šta ste nam pripremili za danas? Od Metallica, Nothing Else Matters. Opa! Never care for what they do. Never care for what they know.